Danas se njegovim negacijama unatoč pojavilo definitivno i potvrđeno je da je Toni Cetinski za 100 eura od nekakve ekipe platio lažnu COVID potvrdu. Žalosno, naime, gospodin Anti antivakserić sudjelovao je po koje tarapanama, je li činilo se da je on onaj pravi, jer naravno da antivaksarićima treba zvijezda takvog tipa, pa da oni kažu, eto vidite, je li kad Toni Cetinski rekao, a on rekao da kreko. Toni Cetinski je iz rovinske obitelji Cetinski, njegov tata Mirko bio jedan od rijetkih pjevača zabavne glazbe iz Istre prije 50 godina, pa je i više poznat. Imali su oni, čini mi se, i neku tvornicu kolača, pa je tata Mirko imao i radio i bavio se nekakvom animacijom po hotelima, ono gostiju i tako imao neko svoje poduzeće. Dakle, poduzetna su obitelj. A mama Vinka je od 90-ih bila čak do ministrica, meni se čini, turizma. Dakle, oni su jedna od rijetkih istarskih oriđiđi obitelji, adezejaca, je li to nije pjevao na nekakvim tim talambasima, adezejskim i tako to, izgleda da ipak nisu previše voljeni u tom rovinju. Vidim i po komentarima je li na cijeli ovaj događaj oko te lažirane potvrde. Moguće da je to hrvatski jal, ali iskreno govoreći obitelj je sklona krivinama, slalomima, vele slalomima, pa je tako mlađi Cetinski jeli, drugi sin gospodina Mirka, koji se također zove Mirko, a vama će biti poznati kao kratkotrajni pjevač Mateo, išao je studirati u Italiju, pa se tamo deklarirao talijanom, neko je to otkrio, pa su to dali u medije, pa je li nekako obitelj Cetinski je onako sklona tome da imaju onu filozofiju znaš sinko kad ne ide pošteno, a ti ukradi, jel? Mama i tata Mirko i Vinka su se jako slizali sa Dankom Končarom, polu carom Istre, oni su za njega kupovali gomiletine zemljišta gdje će on te, graditi čisti Neymar svoje silne projekte. Nijedan nikad nije sagradio, ali dobro, nema veze, pustimo sad tu priču. Jeli? I u jednom trenutku je Danko optužio obitelj Cetinski da su ga pokrali, da su kupovali zemljišta za sitnu paru, a govorili da kupuju za veliku paru i sebi stavljali razliku. U svakom slučaju cijela obitelj je živjela hoh. Pisalo se o nekakva dva stana koja su kupili u Njujorku. Doduše i bovije je kupio stan u Njujorku, ali Bovi je Bovi, a Toni Cetinski, ni Cetinski. To ni cetinski. Mama Vinka je jadnica morala čak i u nekom trenutku u pulskom zatvoru svirati klavirče. Bilo je nekakvi sudski procesa, šta je s tim ja nemam pojma. Uglavnom znam da je to ni bio jako ogorčen, jer sve je to urota, uvijek je urota. I protiv mamića je urota, i protiv ovog kutle je urota, i protiv karamarka je bila urota. Uvijek je urota, jeli nikad nije da su oni nešto drpsali, nego je uvijek urota. I jel te, Toni Cetinski je sve deklarirajući se kao teški antivakserić počinio kriminal kupujući lažnu potvrdu da se cijepio i s tom lažnom potvrdom je mogao ići gdje hoće. Pa sam evo ja išao u Bosnu, nešto sam pomogao nekim ljudima, pa su me vodili u bosansku kostajnicu, jel hrvatsku i bosansku kostajnicu i tako dalje. I kad prelaziš granicu moraš imati covid potvrdu. I ja sam ju imao, ali me niko nije pitao, otišao sam u Bosnu, iz Bosne sam se vraćao u Hrvatsku i tu me nitko nije pitao, ali me mogao pitati i ja ne bi mogao prijeći granicu Bosansku. Pa je tako, pretpostavljam i to ni Cetinski, jer sam vidio nedavno neki incident je bio u Crnoj Gori, dakle nastupa u Crnoj Gori, nastupa u Bosni, pa mu je jel ta lažirana potvrda trebala. Ono što mene zabrinjava u cijeloj toj priči, ja sam već govorio da poznajem sve te antivakseriće, pogotovo iz tog kruga živozidaškog, i to nisu ljudi psihički sabrani. Oni imaju ozbiljne duševne tegobe. I oni nisu u stanju funkcionirati u društvu na normalan način, ne zato što je to društvo izvitopereno, jako ima i toga, nego jednim dijelom i zato što su munjeni u glavu i što ne mogu funkcionirati. I onda su se emotivno, upravo bolesno, unjeli u taj antivakserizam, u nebulozne priče, o tome kako je Bill Gates od mrtvih konja i krava napravio otrov da potruje čovječanstvo, nebuloze i tako dalje, što mene ne zanima, niti u to vjerujem, niti imam vremena slušati ljude psihički nestabilne ali oni su uvijek uporno agresivni, oni su prljavi. E, već sam komentirao te stvari, pa ono kad dolaze na, na te, moj kanal, moj privatni kanal gdje ja odlučujem što će biti i što neće biti, pa počnu baljezgati ili počnu vrijeđati, pa to je prosto nevjerojatno, ti ljudi ne kuže da ne možeš doći na moja vrata i zvoniti meni na vrata ako te ja nisam pozvao, isto tako ne možeš baljezgati i bljuvačiti po mom kanalu jer ja nisam Antivakserić i ne zanimaju me tvoje nebulozne priče. Dakle, očito Toni Cetinski unutar svoje obitelji nije dobio od mame i tate naputke u dobru i zlu, pa se onda krenuo baviti nečim što je strašno, dakle lažiranjem na štetu svih nas. Jer dame i gospodo, probajte shvatiti da imate pravo ne cijepice, ali većina u ovoj državi ima pravo reći da ne možeš ući u kino, da ne možeš ući u Birtiju, da ne možeš prijeći granicu s Bosnom i Hercegovinom, jer je to tako. A onaj tko ruši pravila koja je donijela nekakva država, znači da ustav te države ne poštuje, a ako to radi u Švedskoj, ako to radi u Francuskoj, ako to radi u Rumunjskoj, dakle ruši ustavni poredak te zemlje, onda završi u prdekani, pa su tako rušeći ustav i pozivaju se na terorizam, neki likovi i u Hrvatskoj završili u prdekani, jer ne možeš ti rušiti ustav. Dakle, postuješ ono što je ova država donijela, propisala i tako dalje. Propisala je vjerujući, ajmo vjerovati da, da, oni vjeruju da to rade nama za dobro, ali u krajnjoj liniji kogod što i kako god ko brige me i kako živi i čim se bavi i u koju rupu tura uopće me ne zanima. Jedino me zanima da mi ne glumataš da si pero, a zoveš se Jozo. E to je to Cetinski napravio i prezirem ga duboko, jer takvi kao on mi je do tu zadnjih 30 godina.